Na primjer? Da se ova retorika malo smanji. Ova retorika? Koja retorika? Srebrenica. Šta radim ovdje danas? Srebrenica. Šta radim ovdje danas? Ali Srebrenica. Šta radim na otvaranju džamije? Šta meni to treba? Ovo je gesta, dakle, ovo je nekako ono poštovanje prema ali ovdje. Bošnjacima. Da, da, ovo je Hrvatska, ja sam hrvatski predsjednik, nisam predsjednik Srebrenice. Pa zašto onda takva razmišljanja dajete u javnost koja jako vređaju Bošnjaka? Ne vjerujem da vređaju bilo koga ko razmišlja. Mislim da izjave koje daju bošnjački unitaristički političari vređaju Hrvate. A da li se ne pitate da ih, kako ne, se osjećaju Majke Srebrenice samo, nakon vaših izjava? Majke Srebrenice su politička organizacija. Nakon onoga što su napravile, ja sad više nemam nikakve dvojbe. Dakle, Majke Srebrenice su na moj i poziv Kolinde Kitarović dolazile u Knin 2015. godine i pjevale Ode Hrvatskoj. To je pluskvamperfekt. Šta je to pluskvamperfekt? Davno prošlo vrijeme. Ne, to je nečiji život i nečija djela. Dakle, ja mogu govoriti što sam radio cijeli svoj politički život. Ali da li prihvaćate da danas pojedinim izjavama vrijeđa? Ne prihvaćam, nemojte upadati u riječ. Tako se možda u BiH razgovara, ovdje ne. Mi možda nismo bečka škola, ali nekako pravila ponašanja postoje. Dakle, ne možeš tlačiti, kinjiti, maltretirati malobrojnijeg od sebe i očekivati da on ne reagira. To nije pluskvamperfekt. Kao što niti moje političko djelovanje, zalaganje za prava Srba koji ovdje žive, Bošnjaka, moji odlasci u Srebrenicu, moje druženja sa bosanskim političarima nisu pluskvamperfekt, to neće niko civiliziran više danas ne koristi. Dakle, niko ne koristi pluskvamperfekt u normalnom izričaju, niti u pisanoj riječi. Ja sam ono što jesam. Dakle, ja nisam nastao jučer. Cijela moja politička povijest pokazuje da nisam nikakav islamomrzac i da nemam nikakav negativan stav prema Bošnjacima i prema Srbima. Upravo suprotno. Upravo suprotno. Po kordunu su me zvali da sam majka srpskog naroda. Djelo je komično, ali ja tako. Ja sam vas pitao za genocid. Za genocid? Šta hoćete, da kažem ono što vi želite da kažem? Ja vam kažem, budete oprezni, ne vi, oni koji govore, budete oprezni sa ljepljenjem etiketa. Ja sam oprezan sa ljepljenjem etiketa bilo kome. Srbima, Bošnjacima, jer znam kako se Hrvati osjećaju kad se njima lijepe etikete.